Ovog tjedna diljem Bosne i Hercegovine počelo je obilježavanje 30. obljetnice utemeljenja Hrvatskog vijeća obrane, a u organizaciji Odjela za branitelje HVO-a i Domovinski rat pri HNS-u i udruga proisteklih iz Domovinskog rata, sve pod pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora. Tim povodom naš gost večeras je general Vlado Đojić, voditelj Odjela za branitelje HVO-a i Domovinski rat te predsjednik organizacijskog odbora obilježavanja obljetnice. Generale, dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer vama i svim gledateljima Hrvatske televizije Herceg Bosne i hvala na pozivu. Je li sve spremno za obilježavanje ove velike obljetnice? Pa naravno da je spremno. 30. jubilarna obljetnica je zahtjeva da budemo doista spremni i da učinimo sve da i kroz ovu obljetnicu pokažemo jedinstvo hrvatskog naroda, pokažemo i prisjetimo se dana ponosa i slave, prkosa, herojstva i junaštva hrvatskih branitelja, ali prisjetimo se i žrtve hrvatskog naroda u Domovinskom ratu. Iz toga je i napravljen jedan bogat programski dio, pa ću krenuti redom. Od 1. do 6. travnja ide polaganje vijenaca u 43 mjesta gdje je djelovalo Hrvatsko vijeće obrane. 7. travnja će biti upriličena jedna vojnička svečanost u povodu obilježavanja i 30. obljetnice Hrvatskog vijeća obrane, ali i 17. obljetnica utemeljenja prve pješačke gardijske pukovnije Hrvatskog vijeća obrane kao pravnog slijednika Hrvatskog vijeća obrane, ali i vojnog naslijeđa hrvatskog naroda uopće. Naravno, ono što je kruna svega, to je svečana akademija i taj upravo dan 8.4. započet ćemo polaganje vijenaca pokojnom generalu Mići Lasiću, evo, kao čin da pokažemo da našeg zapovjednika zbornog područja Mostar nismo zaboravili. U 8.30. polaganje vijenaca. Nakon toga u program ide sa svetom misom u 10.30 koju predvodi vrhbosanski nadbiskup monsignor Tomo Vukšić. Nakon završetka svečane mise ide mimohod sa 84 ratne zastave postrojbi Hrvatskog vijeća obrane prema platou ispred Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače gdje će biti upriličeno polaganje vijenaca. Nakon polaganja vijenaca svi gosti će ići u svečanu, u veliku dvoranu Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače gdje je pripremljena jedna svečana akademija s jednim bogatom glazbenim programom, ali evo neka to bude mala tajna za sve naše gledatelje koji će nas pratiti, vjerujem, u izravnom TV prijenosu i putem live streama Hrvatske televizije Herceg Bosne. Nakon svečane akademije pripremili smo jedno zajedničko druženje da pokažemo opet to naše zajedništvo i u druženju nakon svečane akademije, zapravo osnažiti to naše zajedništvo koje smo imali u Domovinskom ratu. Spomenuli ste jednu zanimljivu informaciju. 84 zastave postrojbi HVO-a bit će u mimohodu. A HVO je nastao na dobrovoljačkim postrojbama i kroz rat se razvio u jednu pravu vojnu silu. Pa tako je. Upravo već 1991. godine napadom na Republiku Hrvatsku jasno je bilo da će se rat preliti na prostor Bosne i Hercegovine i mi smo krenuli već sa pripremama i organiziranjem malih dragovoljačkih postrojbi. To su bile prvo postrojbe ranga voda, satnije, negdje i bojne, znači po mjestima, po selima, po općinama. Da bi to praktično moralo doći do ukrupnjavanja, do osnivanja jedne krovne vojne organizacije, a to je upravo odluka 8.4. ustrojavanja Hrvatskog vijeća obrane. Jasno je bilo da mi ovako rascjepkani, da se svaka općina brani za sebe, svako selo za sebe, ne bi uspjeli u tome, nego smo krenuli, znači, sa ustrojavanjem Hrvatskog vijeća obrane od glavnog stožera, brigada, pukovnija, zbornih područja, odnosno prije toga operativnih zona, dobili smo jednu glavu koja je praktično vodila Hrvatsko vijeće obrane, koje je, kako ste rekli, izraslo u respektabilnu vojnu silu i u pobjedničku vojsku hrvatskog naroda i to je nešto što se ne može niko zanijekati, da je Hrvatsko vijeće obrane prvo organizirano stalo u obranu Bosne i Hercegovine. To je činjenica koju nitko ne može osporiti. Neki već 30 godina kasnije niječu, bi li bez HVO-a bilo Bosne i Hercegovine? Ma ja sam tu kategoričan. Znači, bez Hrvatskog vijeća obrane Bosne i Hercegovine ovakve danas, kakva je danas, sigurno ne bi bilo. Kako sam rekao, Hrvatsko vijeće obrane je prva organizirana oružana sila koja je bila spremna odupreti se neprijatelju. I svom narodu donijelo konstitutivnost u Bosni i Hercegovini još nešto što se ovih dana pokušava osporavati. Pa Hrvatsko vijeće obrane je donijelo slobodu svom narodu
i donijelo je slobodu Bosne i Hercegovine. Međutim, ono što mi branitelji ne možemo biti zadovoljni, jer nismo se mi borili za ovakvu Bosnu i Hercegovinu, mi smo se borili za državu koja će pružiti jednak status svima. A mi danas imamo državu praktično za onu za koju se nikada ne bi borio, nikada ne bi uzeo pušku u ruke, državu pučista i anarhista, kako ja vrlo često kažem. Zapravo imamo državu koja ima takav politički diskurs i takva politička kretanja gdje se hrvatskom narodu osporava njegova konstitutivnost i jednakopravnost. To je nešto što je neprihvatljivo i nije u duhu Bosne i Hercegovine, nije u duhu onoga za što su hrvatski branitelji dali svoje živote i dali toliki doprinos u očuvanju i uspostavi Bosne i Hercegovine. Generale, hvala što ste bili gost Dnevnika televizije Herceg Bosne. Hvala vam, vidimo se na obljetnici.